Vrijeme pandemije utjecalo je na vjerski život. Mise su bez vjernika pred praznim crkvama i župa Uznesenja Blažene Djevice na Širokom Brijegu prilagodila se novonastaloj situaciji. Pa vjerujem da neću pogriješiti ako kažem da i nama sve to i čudno i novo i teško. Ja kažem ovo teško vrijeme, mnogi se plaše to kazati, a zar nije to teško kad ne možeš nigdje, ne smiješ nigdje. I oni koji to savjetuju, svjesni su da nam s tim puno ograničuju, jel, zatvorit se, a niko ne ide rado u zatvor. No ako je to naša žrtva, naš križ ovih dana, ako će to spriječiti bolest i smrt mnogih, onda je to dobro za sve nas i tu ćemo žrtvu Bogu darovati. Ja sam neki dan kazao da nas je taj mali virus sve nekako zbio u bunkere. Pa s onima koji su bili na prvoj crti, na bojišnici, može se o tom razgovarati i oni će kazati je li kako je to bojati se od snajperista, od topa, od ne znam, od svega i svačega. A ovo je sada jedan nevidljivi rat koji vodimo i stručnjaci tvrde da je najefikasnije sredstvo izolacija. Povući se, da te ne dohvati i da ti to nikome ne preneseš. Nekako se našlo načina donijeti Božju riječ u srca vjernika. Posegnulo se za sredstvima priopćavanja, pa se tako svete mise iz ove župe prenose putem radija Široki Brijeg te združenim snagama širokobrijeških portala. Hvala Bogu, mi smo u službi Božjoj, u Božjem vinogradu, to često puta naglašavamo. I naš ljudski element je tanak, slab, nejak, kad se radi o Bogu. Ma Isus je sam obećao, gdje god čovjek pomisli na njega, on je tu. Gdje god se dvojica ili trojica u njegovo ime saberu, oni su tu. Mi nismo ni svjesni koliko je Bog blizu čovjeku. Samo čovjek treba biti svjestan da zlo Bogu priječi dolazak njemu. Sve drugo je Božja stvar. Naravno, ljudi su navikli na jedan drugi način izražavanja, življenja svoje vjere. Navikli su na način sudjelovanja u svetoj misi i sveta misa je najveličanstvenija molitva. Nema druge nikakve. Tu Bog s nama slavi gozbu svoje ljubavi. A zamislite li kako je ne otići bratu rođenom u svatove ili prijatelju, ne veseliti se s njim, ne uzeti od njega nijedan zalogaj. To je jedna velika žrtva. Ali Bog nas nije napustio. Mi ćemo samo njemu kazati, Bože, evo tu smo, pa ako se traži ta žrtva od nas, onda ćemo je podnijeti vrlo rado, spremno, nosit ćemo ovaj svoj križ i izići ćemo iz njega pobjednici. Jedno uskrsno jutro nas čeka, ne samo u nedjelju, nego onda kada mi ne budemo strahovali ni od čega. A Isus je upravo zato umro na križu da svaki strah od nas oduzme. S obzirom da se nalazimo u velikom tjednu, i sami obredi tijekom velikih dana bit će prilagođeni novonastaloj situaciji. Pa kad mi čitamo prva izvješća kako su prvi kršćani bojali se progonstava, denuncijacija, svega i svačega, a ipak su slavili. Uskrs je najraniji svetkovina. Uskrsno bdjenje je majka svih slavlja crkvenih. Sigurno nije lagano tražiti nove oblike i evo opća crkva ili kongregacija za bogoštovlje i papa sam, svi pozivaju ljudi budite razboritosti. Bog je u razumu, Bog je u razumnom čovjekovu postupanju i zato ćemo slaviti, ćemo u malim crkvama, te male crkve su obitelji, svaka obitelj koja se okupi na molitvu, ona će u ovom trenutku slušati preko radija, preko interneta, gledati kako svećenik za njih moli, a zato smo tu. I onda ćemo za možda kojih tjedan, dva, mjesec dana, kad Bog to otkoči, svećim žarom, svećom zahvalnošću, svećom ljubavlju prisustovati svetim misama i svetim sakramentima. Evo sada u našem programu. Na Veliki četvrtak je dan kada je Isus ustanovio svetu misu ili euharistiju.
ostavio nam samoga sebe pod prilikama kruha i vina. Pa Isus nije mogao ništa jednostavnije i ništa bolje učiniti nama, dati sebe kao kruh svakdanji, da se mi njim hranimo, da iziđemo iz ovih svih borbi pobjednici, da nam ništa ne usvali, da nam obnavlja energiju i kaže nam kroz to da mi jedan drugome budemo toliko plemeniti i dobri kao kruh svakdanji. Misa večere Gospodnje slavi se redovito u večernjim satima. Kod nas je ovdje to ustaljeno u 18 sati. Ovaj put ćemo je slaviti bez sudjelovanja vjernika. Nas u samostanu je 15 vratara. I već smo ispunili kvotu dozvoljenoga u crkvi. Prenosit ćete vi sigurno s ljubavlju sve to i vjerujemo da će naše obitelji tu večerati na taj način, pashalnu gozbu Kristovu slaviti svetu misu s nama. Mi ćemo za sve vas moliti, svi vi koji tražite Božju blizinu, susret s Bogom, to ćete moći doživjeti na taj jednostavni način, a ovaj svečani način ćemo se radovati da će biti do godine, ako ništa drugo. Poslije svete mise bi obično bilo klanjanje do pola noći i naše aktivne skupine, da tako kažem, Frama, Franjevački svjetovni red, studenti, oni bi to lijepo pripremili, lijepo meditativno sproveli. Ove godine se moramo toga odreći. Ali da to ne bismo skroz izbacili, bit će preko Radio Širokog brijega jedna lijepa meditacija, evo sad smijem već otkriti to, razmatrat ćemo o 7 posljednjih riječi Kristovih skriža, tako se zovu kratke rečenice u kojima je Isus pokazao koliko voli Boga i koliko voli čovjeka radi kojega je došao na ovaj svijet i kojega je spasio na križu svojom mukom i kojemu je obećao i pokazao slavu uskrsnuća. Na veliki petak, dan muke Kristove, već ćemo onda u tom stilu, jer nećemo moći imati put križa, ali se nešto veličanstveno dogodilo. Prije par dana dođe mi jedan čovjek Suzarića i kaže: fratre, zar je potrebno da se mi odreknemo put križa Suzarića? Velim ja, nemojte od nas očekivati da vas zovemo, jer to bi bilo protivno svim upozorenjima i svim stručnjacima. Pa možemo li mi sami organizirati put križa? Velim, budite razboriti, možete. Obično su te postaje put križa darivale neke obitelji ili neki zaseok, pa vi se dogovorite, neka bude par ljudi iz toga zaseoka kod postaje. I neka jedan ili dvojica od vas odnesu križ do sljedeće postaje i predaju ga drugima, i tu kod postaje vas par iz zaseoka molite za sve vas. I tako dođite dovle, super će to biti, dobro. Vidite, ljubav je dosjetljiva, ali mi ćemo ovdje ponuditi za cijelu župu i sve one koji nas žele pratiti preko Radio Širokog ili portala jedan meditativan put križa. Bit će to u 10:30. I vjerujem da ćemo to onda proživljeno doživjeti u svojim kućama, radujući se sa svojim najbližima. Bog će doći u vas, u vaše srce i konima koji su prikovani uz krevet bolesti. Mi ćemo njih malo više razumjeti, bit ćemo zajedno, bit ćemo jači. Zahvalit ćemo Isusu što nas voli, što je za nas umro na križu. A u 5 sati poslije podne, u redovito vrijeme, opet će samo fratri slaviti u crkvi bez naroda obrede Velikog petka, naravno u jednom preinačenom obliku i onako kako to propisuje crkva, opća crkva i opći crkveni zaduženi stručnjaci, da tako kažem, za ovo vrijeme pandemije. Treći dan je dan Kristova boravka u grobu, Sveta subota. Uostalom, na Veliki petak i na Veliku subotu nema nigdje na svijetu svetih misa. Ali imaju obredi tih dana i rekao sam već, to je veličanstven obred uskrsnuća Gospodnjega. Bdijenje, paljenje ognja, paljenje uskrsne svijeće, hvalospije uskrsnoj svijeći koja predstavlja uskrslog Isusa Krista.
Zatim, služba riječi, čitanja iz Starog Zavjeta, kroz koje se vidi Božje djelovanje, njegovo vođenje, njegova izabranog naroda i veličanstvena djela gdje ih je mišicom jakom i rukom snažnom izveo iz svih nedaća i doveo do obećane zemlje. To je samo bila slika onoga što će se dogoditi uskrsnuću Isusovu. Zatim sveopća molitva koja uključuje sve i svakoga. Ona se moli već od prvih stoljeća u crkvi. Ove godine će se jedna posebna molitva moliti po nakani Svetoga Oca upravo za one koji su oboljeli, koji su zaraženi, koji su u strahu, za one koji ih njeguju i veliku žrtvu za njih čine, koji na taj način njima kažu da je njihov život vrijedniji za njih nego oni. Sa koje su to velike žrtve? Mi evo možemo iz svojih, da tako kažem, bunkera moliti, ujediniti svoje srce i kazati: Isuse, ublaži ove naše muke, skrati ovo vrijeme, i kazati mu: Isuse, bez tebe nam nije baš lijepo. Obredi će početi u 8 sati, završit će svečanom misom, euharistijom Kristova uskrsnuća. Zaboravio sam malo prije reći da na Veliki petak u obredima i čašćenje Svetoga križa i ove godine je kongregacija za sakramente ili bogoštovlje kazala da čašćenje križa ne smijemo radi opasnosti činiti više na uobičajen način. Ma tko to na Veliki petak nije rado Isusa poljubio? Ali vidite, baš znamo da je to najvjerojatniji mogući prijenos toga virusa dodirom, pljuvačkom, blizinom. I sad vidite, kongregacija kaže neka to samo za sve druge učini onaj koji predvodi to slavlje. A drugi svi neka se odreknu toga. Neka Kristu saviju glavu i počaste ga na taj način. Te koje su to žrtve koje se od nas traže? Ali ako je to za naše zdravlje, pa tjelesno činit ćemo ga, a pogotovo ako je za naše duhovno zdravlje, ako poslušamo one koji nas vode i vole. I evo na samu svetkovinu Uskrsa. Da, na Uskrs, dan Kristove pobjede nad grijehom, nad smrću, nad oholim starim neprijateljem. Kada Isus zadao smrtonosni otrovni udarac svima koji su protiv Boga i ustao slavodobitno iz groba. To je, rekao sam, majka svih svetkovina i dan gospodnji, dan uskrsnuća Kristova i našega uskrsnuća. Mi ćemo taj dan otvoriti crkvena vrata, ali opet kažem, uz sve mjere predostrožnosti, a te mjere su vrlo stroge. Evo, u susjednim županijama čitao sam da je mjera okupljanja na javnim mjestima 5 osoba. Sad bi bilo dobro kada bi ljudi došli do crkvenih vrata i vidjeli da je 5 osoba unutra i vratili se i kazali: Isuse moj, evo došao sam, ne mogu dalje jer ne želim nikoga u propast poslati. Ali te ima među ljudima oni koji tako ne razmišljaju, ima oni koji su u potrebi. Mi nećemo nikoga istjerati iz crkve, ali molimo da svi budu jako, jako odgovorni, jer to nas spašava. Ja ću razgovarati sa fratrima u kući da možda toga dana iznesemo svetu misu i oltar vani, ako bude lijepo vrijeme, a čini mi se da su sve naznake da će sunce sijati, pa će onda sigurno vani biti puno više mogućnosti, a tu se razmaknite 2 metra jedno od drugoga, pa prekrijemo cijeli prostor koliko je do nas, jeli, pokušat ćemo. E sad, ja ne znam je li to zabranjeni poziv da se ljudi okupe ili nije, ali znam da svak želi biti blizu Isusa na taj dan, pa evo što je god moguće više. Ako ne bude ni to moguće, žrtvujmo se i kažimo: Isuse moj, ovaj ti dan ne mogu darovati komad torte, ali ti mogu dati svoju gorčinu, svoju žalost za tim. Ja se radujem da si ti uskrsnuo, pomozi i nama da uskrsnemo iz ovoga neoštećeni, nepovrijeđeni. Ja vjerujem, vidite, u našem hrvatskom narodu naglašava se da smo poslušali
možda na nekim mjestima ima i malih propusta ili ima onih koji ne razmišljaju tako, ali po ove sve brojke koje pokazuju, i to čini mi se da čovjek mora biti ponosan baš što smo bili spremni poslušati. Pa taj nam posluh, vidite, donosi do da nas nije više u bolnici nego li kod kući. Razgovor sa župnikom bila je i prilika upitati ga da nam pošalje uskrsnu poruku u ovom vremenu pandemije. Vama je poznato da sam bio na službi vani i ovdje, evo, već dugo. Jedan put sam predvodio jedno hodočašće u Lourdes. I tamo ima jedno brdo koje su pretvorili u takozvanu kalvariju, mi ga zovemo tako, i tamo su kipovi koji predstavljaju scene, događaje iz puta križa u nadprirodnim veličinama. Svaki kip ima 2 metra visok, jednu postaju darovao i hrvatski narod, ali ima tamo i 15. postaja. Jedan veliki kamen okrugli predstavlja kao sunce sa zrakama i predstavlja postaju uskrsnuća Isusova. To je nešto specifično tu i tako. Jedan stari čovjek, sad reću sa simpatijom, jedan djed, Talijan, slušao je kako smo mi molili, kad sam ja dao blagoslovi, kad smo se počeli razilaziti, on pristupi meni, uhvati me za ruku i na talijanskom kaže meni: je li zbilja uskrsno? Pa ja, ne znajući baš puno mu odgovoriti punom rečenicom, nego samo kažem: uskrsno je. A on uskliknu: aleluja. I onda mi je bilo jako drago da se baš tu njegova vjera učvršćuje. Ja bi vama svima, jeli, na jednostavan način kazao: sretan vam Uskrs svakome. Rado bi svakome od vas stisnuo ruku, obe dvije ruke, zagrlio ga, kazao: hvala Bogu da smo tako, ali evo, učinit ćemo to ko mala djeca iz daleka. Sretan vam Uskrs. Izvjesno je da će ova pandemija još neko vrijeme potrajati, stoga je preporuka da se ostane u svojim domovima, a putem portala jabuka.tv i još nekoliko združenih portala iz Širokog Brijega te radija Široki Brijeg svakodnevno pratite misna slavlja iz Crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije na Širokom Brijegu.